On je novinar, pjesnik, prevoditelj, scenarist, pa čak i glazbenik. Čovjek sa 100 zanimanja i u svakom je baš uspješan. Plovi li uvijek kontra struje ili ide niz vodu? Ahmed Burić. Jel se osjećaš uspješno u svojim zanimanjima? Ja mrzim mit o uspješnom čovjeku. A uspješan čovjek je neki menadžer koji samo ima 3 mobitela, 2 tableta, i ovo i šamara i stalno je zaposlen i ovo. I zadužen na bankama. Tako. Ja nekako ne znam, nakon svega ja ne znam što znači biti uspješan. Moglo bi se to preformulirati u činjenicu da sam ja za sad sretan u onome što jesam i da nekako mogu živjeti od onoga što radim. Jesu li ljudi uspješniji zato što su uvezani uz neke strukture ili ipak možemo biti potpuno izvan svih struktura i postati uspješni u svojim poljima? Postoji tih nekoliko obitelji, porodica koje trebaju preuzeti te države i oni će kao biti uspješni, oni kao trebaju da vode te zemlje, a mi ostali da budemo nakon njihov servis. U međuvremenu se, što bi se reklo, ta porodica malo i posvađala. Tako da se ovdje skoro država raspada zbog propasti jedne samoposluge, a kod nas nema vode. Tako da kad to sve nekako skontaš, onda vidiš da te rodbinske veze i ta porodica i ta cijela stvar ne funkcionira baš to tako. Kad nisi uvezan, malo je teže, ali je slađe, jer u toru je toplije, ali smrdi. Dobro, ali ljudi se svejedno malo bune. Prihvaćaju sve, kao da vlada nekakva depresija. Neće se revolucija podići preko društvenih mreža. Bilo kakva promjena, ja mislim da neće doći. Mesija neće doći preko Facebooka. Ti nemaš ovdje povijest pojedinca. Povijest pojedinca kao neku značajnu društvenu kategoriju. Ti si uvijek imao nekoga koji je odlučivao umjesto tebe. Od Sabora preko Porte do Beča, uvijek se stvar odvijela. I onda su ljudi u toj nekoj mentalnoj ljenosti navikli da budu konjušari. Što kaže stari Kermauner za Slovence, a to je primjenjivo i za ostale narode, kaže mi smo ostali u jednom okviru 19-stoljetnog njemačkog odnosa prema narodu. A to je da smo mi hlapčevski, kmetski narod koji tako malo devera, malo nešto ima kuću, okućnicu, neku kravicu, neku ženicu, pa to tako hoda, znaš. Sve je to uvijek bilo onako čarugaški. Stalno si na relaciji Sarajevo, Zagreb, Ljubljana, Pariz. Gdje je trava najzelenija? Trava je vjerovatno trenutno najzelenija u Irskoj, gdje se sele ljudi iz Slavonije u potrazi za kruhom. Ali tamo je uvijek i bila najzelenija, što kaže Englez, dobra ti je trava, ali fali 500 godina. Tako je s našom demokracijom i tim se ja u osnovi putujem više zbog toga da bi putovao nego da bi stigao. Ne znam, znaš šta, u Sarajevu zna biti lijepo, ali nije dobro. U Zagrebu je taj omjer lijepog i dobrog nekako kao harmoniziran. U Ljubljani je dobro, ali je manje lijepo, a u Parizu je dobro, preskupo. I onda kad to sve nešto, kad uspostaviš te neke opet ne ide na pola puta. Kad uspostaviš te, mislim to ti je ko sad u vlaku iz Ljubljane, znaš, idu slovenska i hrvatska policajka. Hrvatica je prirodno ljepša, ali Slovenka sređenija. Kakve su žene u svim ovim gradovima koje... Kako ti kažem, ženska je pamet u tom smislu drugačija od muške, jer što kaže Njegoš, 1000 će promijeniti vjera da učini što joj srce žudi. To je sad, što je možda nama u ovom trenutku i potrebno. Ne treba se dati ubijediti da je obitelj muškarac plus žena jednako dijete, a da je domovina svetinja. Obitelj je ono što sami izaberete, a domovina je kolektivni smještaj.